Hvala lijepo predsjedavajući. Koliko vidim u sabornici nema SDSS-a, čudno mi je da neće konstruktivno raspravljati o Zakonu o hrvatskim braniteljima, da ga popravimo, to mi je jako čudno, a kad je Zakon o civilnim žrtvama rata, koliko se sjećam, Dragana Jeckov je bila itekako zainteresirana za taj zakon. Ali nema veze, mi ćemo bez njih. Zakonom o općem oprostu obuhvaćeno je oko 20.000 osoba. Zašto je ovo bitno? Vlada i ministar Medved potrgaše se od uvjeravanja kako pobuđeni Srbi i agresori ne mogu participirati u pravima hrvatskih branitelja. Evo, ja ću ih sada javno demantirati s ovim komadom papira koje većina ovdje prisutnih zna, ali ga želi zaboraviti. Svi znamo kako je obrana neovisnosti, teritorijalne cjelovitosti, suvereniteta Republike Hrvatske, odnosno vrijeme neposredne ugroženosti suvereniteta Republike Hrvatske u vremenu od 5. kolovoza 90. do 30. lipnja 96. godine. Također znamo da je proces mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja dovršen 15.1. 98. godine. Ovdje imam presliku radne knjižnice, naknadno priznat radni staž pod nazivom i sjedištem poduzeće MUP Krajine Vukovar u vremenu od 17.10.1991. godine do 29.7.1997. godine. Dakle, 5 godina, 9 mjeseci i 13 dana priznatog staža na osnovu rješenja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Tu činjenicu, kao ni činjenicu da kao pripadnik MUP-a SAO Krajine uz aboliciju koju mu je također dala Hrvatska, ta osoba po novom zakonu o braniteljima može zatražiti i status dragovoljca. Ministar nije ni pokušao ispraviti, ali mu se zato ministarstvo bavi demantiranjem izjava koje nikada nisu izrečene na način kako ih to ministarstvo na svoju sramotu pokušava prezentirati. Naravno, mislim na svoje izjave. Obraniti koalicijskog partnera, njegove perfidne namjere, njegove primitivne napade na hrvatske branitelje, očito je postao jedini prioritet sadašnjeg ministarstva hrvatskih branitelja. Sjećamo se svi bezočnog napada i optužbi zastupnice Jeckov na jednoj raspravi u ovoj sabornici, kada je optužila branitelje Vukovara za zločin i nakon te bezočne laži zajedno sa zastupnikom Pupovcom napustila sabornicu kako bi izbjegla istinu koja je potom slijedila, naravno opet od mene. Sjećamo se i kako je i tada ministar i zastupnici HDZ-a nažalost šutili. Nema veze što je izrečena ogavna laž protiv vukovarskih branitelja, nažalost tu su koalicijski jarani su bili prioritet da se prešuti. Pročitao sam ovaj konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji. Kada ih čita osoba koja pojma nema o problematici branitelja, izgleda kako se opet silno proširuju prava branitelja. No istina je posve drugačija. Recimo, pravo hrvatskih branitelja na stambeno zbrinjavanje. Ovom ministarstvu trebalo je 22 godine kako bi se riješilo 18.000 zahtjeva. Ostalo ih je još oko 10.000 neriješenih. Dakle, ovom dinamikom rješavanja možemo očekivati za 10 godina, ako i tada je broj rješavanja zahtjeva iz godine u godinu se smanjuje. A za ovu nisam ni našao niti jedan podatak koliko je dodijeljeno stanova. Kako smo svjesni činjenice kako svaki dan umire 14 branitelja, pitanje je tko će od ovih 10.000 doživjeti mogućnost stambenog zbrinjavanja ili prava iz mirovinskog sustava. Slušali smo nedavno jednog lažnog antifašistu kako laže da su prosječne braniteljske mirovine 6.200 kuna. Taj lažni antifašist laže iz samo njemu poznatih razloga,
jer stvarna istina jest da je prosječna mirovina hrvatskih branitelja po zadnjim dostupnim podacima 4.200 kuna, a najniža braniteljska mirovina iznosi točno 2.558 kuna i 25 lipa, što je preko 1.000 kuna manje od predviđenog iznosa naknade civilnim invalidima rata. Nije li to sramota ove države i Ministarstva branitelja? Ne treba se čuditi omalovažavanjima hrvatskih branitelja i bezočnim napadima na njih, što od strane medija, što od strane strateško-koalicijskog partnera, kada ni Ministarstvo branitelja ne staje u obranu hrvatskih branitelja. Ulazimo u četvrtu godinu provedbe ovog zakona u kojoj je zakonodavac shvatio ono što mi znamo od početka primjene, a to je da rokovi i postupci za ostvarivanje određenih prava premašuju rokove zadane u zakonu. Njih 500 nikad neće ostvariti svoja prava na status hrvatskog ratnog vojnog invalida jer su nakon pokretanja ovog dugotrajnog postupka umrli. Zašto u zakonu nije navedeno da će se ministar obvezati i na izmjenu pravilnika vezanog uz rokove privremenih rješenja, jer su sadašnje od 3 godine ne samo predugi, nego i nepotrebni. Tu se radi o kroničnim bolestima dijagnosticiranim i kontroliranim više od 20 godina. Treba li ministru dati baš tolike ovlasti koje mu daje ovaj prijedlog izmjene i dopune, na primjer u članku 65, u svezi članka 182 ministru se daje ovlast imenovati i predsjednike i članove liječničkih vijeća. Predlažem ministru imenovati predsjednika liječničkog vijeća, a za članove liječničkog vijeća da mora ići na javni poziv. Mislim da bi to bilo najidealnije. Nažalost, opet je propuštena prilika urediti još neke stavke zakona poput onih vezanih uz prava HVO-a. Oni su i dalje najviše oštećeni ovim zakonom, jer niste unijeli promjene koji zaustavljaju njihovu diskriminaciju. Oni su najpodcjenjenija i najdiskriminarija skupina koja je tako puno dala za Hrvatsku, a tako je malo dobila od Hrvatske. I ove promjene koje se navode u izmjenama i dopunama dobrodošle su, ali su nedostatne. Žao mi je što ova vlada nije našla dovoljno sluha i sućuti za našu braću i sestre pripadnika HVO-a. A mogli su i morali su. Idemo dalje. Nije ovaj put vlada željela maknuti uvjete kojim ponižava ne samo hrvatske branitelje, nego i obitelji poginulih vezano za uvjete ostvarivanja prava na prednost pri zapošljavanju pod istim uvjetima. Naime, umjesto da se prikupljaju i dostavljaju hrpetine dokumentacije, predložena je izmjena članka 103 jednostavnim pozivom na članak 101. Zašto? Jer smatramo da hrvatski branitelji zaslužuju najviši standard prava. Ako pripadnici nacionalnih manjina mogu jednostavnim pozivom na članak 22 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina bez obveze ikakve provjere ostvariti prednost pri zapošljavanju, kako je moguće da hrvatski branitelji to ne mogu pozivom na članak 101 Zakona o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članovima njihove obitelji? Treba li vas podsjećati da su branitelji ustavna kategorija? Prava vezana uz članak 101 padaju u vodu pri pokušaju provedbe jer stvarnu prednost pri zapošljavanju ostvaruju pripadnici nacionalnih manjina temeljem Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina i to jednostavnim pozivom na članak 22 u odnosu na kandidata s istim uvjetima. Kako zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji nije ustavna kategorija, već se dogodilo da dijete poginulog hrvatskog branitelja nije dobilo posao, nego ga je dobio abolirani četnik. Sve dok zakon o braniteljima ne postane ustavna kategorija, sve odredbe o prednosti zapošljavanja i druge nemaju smisla, kao ni odredbe kojima se kažnjava pravna ili fizička osoba koja nije postupila sukladno ovom zakonu.
I na kraju, ponovit ću pitanje koje sam postavio i prošli put. Zašto se odustalo od proglašenja ovoga zakona ustavnim kada vidimo iz prakse da nacionalne manjine, a ponekad ti pripadnici su i osobe koje su sudjelovale u agresiji na Hrvatsku, imaju veća prava od hrvatskih branitelja. Za mnoge hrvatske branitelje je već sada prekasno, ali još nas je živih i dalje nas peče nepravda koju nam nanosi ovakvi zakoni. Prosvjed u Savskoj je bio... Vrijeme, gospodine. Vrijeme gotovo. Vidite. Ok, hvala lijepo. Hvala.